Bog, draga djeco, danas vas vodim u jednu posebnu Lukinu pustolovinu u kojoj ćemo zajedno otkriti koliko jedna mala riječ može uljepšati dan svima oko nas. Udobno se smjestite, otvorite uši i srce i poslušajte priču o čarobnoj riječi koja svijet čini ljepšim. Luka je bio znatiželjan, veseo dječak. Uvijek je volio istraživati, postavljati pitanja i učiti nove stvari. Jednog utorka u školi učiteljica Ana rekla je razredu: "Djeco, u petak idemo na izlet na farmu. Upoznat ćete mnoge životinje, naučiti kako se brinuti za njih i provesti dan na svježem zraku." Razred je od radosti uzviknuo: "Jupi!" Luka je bio najsretniji. Obožavao je životinje i jedva je čekao da vidi konje, ovce i male zečiće. Kad je stigao kući, s vrata je povikao: "Mama, tata, idemo na farmu. Hoćeš mi, molim te, mama, napraviti najbolje sendviče na svijetu?" "Naravno, srce moje," rekla je mama s osmijehom. "Tata, možeš mi pomoći složiti ruksak?" "Naravno, Luka, složit ćemo sve što ti treba." Luka je bio toliko uzbuđen da je samo kimnuo i već sanjario o izletu, zaboravljajući reći hvala. Došao je petak. Jutro je bilo svježe i mirisalo je na proljeće. Luka je bio prvi ispred škole, spreman za pustolovinu. Kad su stigli na farmu, dočekao ih je stariji vodič Ivan, koji je imao dugu sivu bradu i nosio šešir od slame. "Dobro došli, danas ćemo zajedno upoznati naše životinje i naučiti kako se o njima brinemo," rekao je veselo. Luka je bio oduševljen. Pitao je Ivana: "Kako znate koja ovca je čija? Što jedu mali zečići? Mogu li pomaziti konja?" Ivan je strpljivo odgovarao na svako pitanje, vodio djecu kroz farmu i pokazivao im sve što su željeli znati. Kad je došlo vrijeme za ručak, učiteljica Ana podijelila je hranu. Luka je odmah zgrabio sendvič i zagrizao, ne pomišljajući zahvaliti ni učiteljici, ni mami koja ga je spremila. Poslije podne su djeca sudjelovala u igrama na travi. Luka je uživao, ali nije primijetio koliko se učiteljica trudila paziti na sve, ni koliko je Ivan pomagao djeci da se osjećaju sigurno. Kad je došao kući, odmah je počeo pričati mami i tati sve što je doživio. "Bilo je super, vidio sam male kozliće, jahao ponija i naučio kako se šiša ovca." Mama ga je pažljivo slušala i pitala: "Luka, jesi li zahvalio učiteljici, vodiču, meni, tati?" Luka je zastao. Sjetio se svega i shvatio da nije. Srce mu se steglo. "Nisam, bio sam toliko sretan da sam zaboravio." Tata ga je nježno zagrlio. "Znaš, Luka, riječ hvala je poput čarolije. Kad je kažeš, drugima uljepšaš dan, a i tvoje srce bude radosnije." Luka je odlučio nešto napraviti. Sljedećeg jutra došao je ranije u školu i prišao učiteljici Ani. "Hvala vam što ste nam sve tako lijepo organizirali. Baš ste se trudili da nam bude lijepo." Učiteljica se iznenadila i nasmiješila. "Hvala ti, Luka, to mi puno znači." Nakon škole zamolio je mamu da s njim ode do farme. Tamo je pronašao Ivana koji je čistio staju. "Hvala vam što ste nam sve pokazali i odgovarali na moja pitanja." Ivan se nasmijao. "Baš si dobar dječak, Luka. Lijepo je čuti hvala." Kod kuće je zagrlio mamu. "Hvala ti za najfiniji sendvič i što si mi spremila stvari." Tati je rekao: "Hvala što si mi pomogao s ruksakom." Mama i tata su se nasmiješili i osjetili toplinu u srcu. Od toga dana Luka je odlučio svjesno govoriti hvala. Zahvalio je susjedi kad mu je pridržala vrata, zahvalio prijatelju kad mu je dodao loptu, zahvalio baki kad mu je donijela kolač. I primijetio je nešto zanimljivo. Što je više zahvaljivao, to su se ljudi više smiješili, bili ljubazniji i spremniji pomoći. Čak su i njegovi prijatelji počeli više zahvaljivati jedni drugima. Učiteljica je primijetila kako je atmosfera u razredu toplija i veselija. Jednog dana, dok je pomagao mlađoj sestri oko domaće zadaće, ona ga je zagrlila i šapnula: "Hvala ti, Luka, ti si najbolji brat na svijetu." Luka se nasmiješio i pomislio: čarobna riječ hvala stvarno ima moć. Pouka priče. Djeco, zapamtite, riječ hvala je mala, ali ima moć stvarati radost i širiti toplinu.
Kad zahvalimo, pokazujemo koliko cijenimo trud drugih i činimo svijet ljepšim. Zato nikad ne zaboravite tu čarobnu riječ. Ona otvara srca i donosi osmijehe. I to je kraj naše današnje priče. Hvala vam što ste slušali i ne zaboravite reći hvala kad god možete. Vidimo se uskoro u novoj Lukinoj pustolovini.